Bila je to prava nogometna fešta na Brnasima. Halobijan je proslavio 55. rođendan. Najdraži gost nam je Rijeka uvijek, dakle s njim smo povezani na različite načine. Oni su bili i prvi gost na otvaranju ovog igrališta 1977. godine i od onda je to prijateljstvo trajno. Halobijan je osnovan 17. listopada 1969. a više je poveznica Rijeke i Slavljenika. Možda i za izdvojiti Damira Desnicu, Ivora Vajcera, mislim da su evo, Damir Desnica legenda riječkog nogometa, dakle on je bio i član Rijeke i član jedne od najboljih ekipa Halobijana. Prije same utakmice na terenu je bila mala svečanost uz brojne goste i razmjenu darova. Uspjeli smo kupiti prvu najstariju ekipu koja je ikad igrala za Halobijan, ekipu iz 1970. godine i danas ćemo se njima evo, zahvaliti. Od nekog gosti koji su nam došao nam je naš veliki prijatelj Ljubo Španjol, dakle koji je i zaslužan. 66. kad sam ja došao tu se igrala po livadama. Onda smo išli osnovati klub, malo po malo, i 70. prva službena utakmica u Klani. Nismo terena imali dugo godina i tamo je prvi prvenstveni gol Širola Branko dao. Nakon 7 dana prvenstvena protiv Zlobina na Omladinskom, tu sam ja prvi gol dao. Klub su doslovno stvarali iz temelja, prisjeća se ponosni djed Ivice Ivušića, vratara hrvatske reprezentacije. I tako smo počeli onda po Dolcima, svud, pa su nas ljudi tjerali dok nismo počeli raditi ovaj teren i evo. Od prve trake do cigle, prve i trener u treću ligu uveo onu, sad sam s veteranima Svetog Mateja i sretan, zadovoljan, evo, kad vidim ove mladiće, puno nas nema već, tako da baš je ovo lijepo da su organizirali i da smo se našli tu. Poseban gost bio je Ljubo Španjol, legendarni predsjednik Rijeke, najzaslužniji za nogometno zdanje na Brnasima. Bila su to lijepa vremena, davnih 40-ak, 50-ak godina, kad smo stvarali veliku Rijeku, a istini za volju veliki klub ne može se stvoriti ako se ne povežete sa regijom. A nama je u tom vremenu posebno bio blizu Halobijan koji još nije postao gotovo kao klub. Halobijan je tada igrao u Klani, a Rijeka nije imala pomoćno igralište na Kantridi. Ja sam došao na ideju zajedno sa suradnicima da bi eventualno od ovog terena i ovog dijela mogli stvoriti za Rijeku, a i za Halobijan nogometno selo. Poduzetnost Ljube Španjola nikad nije bila upitna, te se prionulo poslu. Mi smo zahvatili jako puno jer smo gotovo napravili cijelo igralište i sve ove prostore na kojim, u kojem se mi sada nalazimo. Međutim, jedan veliki dio je bio najbitniji, a to je bila infrastruktura. Nije bilo vode, nije bilo telefona, nije bilo od infrastrukture ništa. Naglašava kako je to bilo financijski jako teško riješiti u tim vremenima, jer kako kaže, nije bilo legalnih sredstava za gradnju takvih sportskih objekata. Zahvaljujući Rijeci i Adriamontu, gdje sam ja tada bio generalni direktor, mi smo ipak uspjeli to riješiti na jedan vrlo pametan način, a to je da nismo dobili onaj koji će nas prozivati kako smo to napravili, kako smo financirali, jer je sve to bilo vezano za dosta delikatna sredstva. Otkrio nam je još jednu tajnu vezanu uz igralište gdje je Rijeka znala donedavno bježati od ljetnih vrućina. Možda prije 30 godina, 40, ne bi vam to rekao, ali sad slobodno mogu reći Istri je napravljen i za nogometni klub Omladinac Vrata. Tako da recimo nije bilo Rijeke, možda danas ni Vrata ne bi postalo onako kako jesu, a i niz nekih drugih malih klubova. Vizija Ljube Španjola gdje je Rijeka na vrhu piramide, te da je povezana sa svim klubovima je zaživjela jer je to upravo čini velikim klubom. Rijeka neće nikada biti velika ukoliko se ne poveže temeljito sa svim klubovima na području regije i ona je dio ove regije, ona je dio ovih ljudi, ona je dio svega onoga što postoji u nogometu, prema tome to treba ljubiti. Tome su svjedočila i brojna djeca koja su nakon utakmice u kojoj je Rijeka slavila 2-0 strpljivo čekala nakon utakmice svoje idole. Tražio se autogram, bilo kakav komadić sportske odjeće, pa su se tako i štucne potpisivale. Trenutno imamo najviše članova u povijesti, dakle imamo 450 registriranih članova, nisu svi djeca i nisu svi takmičari, dakle nama imamo veliki broj članova koji su, dakle, ja bih rekao, aktivisti kluba i žive uz klub. Od djece imamo 380 djece koji aktivno treniraju, razvrstani smo, imamo 10 kategorija, dakle, u kojima djelujemo, od prednatjecatelja pa do veterana.
Posebno su ponosni na suradnju zvončara i kluba kao dva prepoznatljiva simbola ovog kraja. Halubijan trenutno igra u trećoj nogometnoj ligi Zapad. Zaista smo veliki po svemu, ali smo zapravo i mladi. Imamo 55 godina, ali imamo evo najmlađu ekipu u trećoj HNL sa prosjekom godina ispod 20, čime smo osobito ponosni, dva mlada trenera. I ambicije nam su nam ove godine da budemo u vrhu trećoj HNL, što sad i jesmo. Ponosni su na svoju mladu ekipu koja je u prvom poluvremenu namučila kombiniranu ekipu Rijeke. Za nekakve više, ja bih rekao, natjecanja u drugoj ligi, prvo se moramo malo logistički, infrastrukturno i financijski pripremiti, a i ta ambicija postoji.